Hrvatska je solidarna s Turskom u ovom razarajućem potresu. Upravo čini mi se da znamo kako je bilo u Hrvatskoj, ali ovdje doista su i ljudske žrtve, velike, ogromne. Već rano ujutro sam se čuo telefonski sa Mevlutom Šavošoglom, turskim ministrom vanjskih poslova, izrazio mu sućut i naravno i spremnost za pomoć, kao što je i Turska nakon potresa na Banovini odmah priskočila s pomoći, konkretno pomoći.